Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Hrista, ljubav Boga koji nas poziva u jednu crkvu i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom tvojim. Predraga braćo i sestre, uoči svetkovine Svetog Ivana Krstitelja, zaštitnika ove župe, okupili smo se kako bismo blagoslovili ova nova zvona župne crkve. Zvona su na neki način povezana sa životom naroda Božjega. Njihova zvonjava označava vrijeme molitve, skuplja puk na slavljenje liturgijskih čina, vjernike upozorava na značenje događaje, na značajne događaje koji pogađaju radošću ili bolu ovu crkvenu zajednicu. Zato s pravom pobožnošću sudjelujemo u ovom slavlju. Kada u svakodnevnom životu čujemo zvona, sjetimo se da smo jedna obitelj i da nas njihova zvonjava poziva na okupljanje i očitovanje našeg jedinstva u Kristu. Stoga pažljivom dušom i gorljivim srcem sudjelujmo u ovom svečanom činu blagoslova zvona. Braćo i sestre, Bog Otac hoće da svoju crkvu sabere iz svih naroda. Njemu upravimo ponizne prošlje, govoreći jednim glasom: Gospodine, usliši nas. Gospodine, usliši nas. Gospodine Bože, koji nas neprestano pozivaš u zajedništvo, daj da prodahnuti jednim duhom stupamo putem spasenja. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Bože, daj da mi, tvoj narod, budemo savršeniji znak tvoje naznačnosti među ljudima. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Bože, pomozi nam da u znaku savršene ljubavi sudjelimo u bolima i radostima braće. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Bože, ispuni ovu zajednicu rajskim veseljem, kako bi pronosili vijest tvoga otajstva braći ljudima. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, tvoj je glas usvanuće svijeta odjeknuo u čovjekovim ušima, da ga pozove u božansko zajedništvo, te ga pouči o neizrecivim tajnama i uputi na put spasenja. Ti si sluzi svom Mojsiju naredio da saziva narod srebrenim trubama i ne braniš da se u tvojoj crkvi salijevaju zvona od mjedi, te pozivaju narod na molitvu i slavljenje. Ovom blagoslovu neka ova zvona budu tebi posvećena. Daj da svi tvoji vjernici na glas ovih zvona svoja srca uprave prema tebi. Neka sudjeluju u radostima i žalostima svoje braće, te žurno hrle u crkvu, da ondje dožive Kristovu nazočnost.
da poslušaju Tvoju riječ i Tebe izraze svoje molitve i želje. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Sad samo ova, poslije će i druga. Udijeli, Gospodine, svojim vjernicima obilje svojih darova, zdravlje duše i tijela, bratsku slogu i mir, radost služenja u Svetoj Crkvi, po Kristu, Gospodinu našemu. Pođimo u miru i slavimo Gospodina u radosti. Pođeni na svoje mjesto u crkvu, polako, dostojanstveno. Yeah.